Prisutne nama drage goste, uvijek pozdravljamo prvo one koji dođu i pređu najduži put dolazeći sa drugog prostora, a to nije prostor neki drugi nama nepoznat, nego najdraži prostor naše Srbije, naše delegacije SPS-a i Srbije iz Užica. Hvala na divnim riječima koje sam uputio u ime svih socijalista Srbije i mog prijatelja predsjednika Dačića. Nas uvijek takve riječi ovdje ohrabre, još uvijek i još više u nama razviju osjećaj samopouzdanja, sigurnosti za ono što zajedno radimo u interesu našeg naroda, bez obzira što živimo u administrativno drugačije organizovanim prostorima, ali mi smo svjesni da je Drina za nas samo rijeka. Hvala našim prijateljima, našem načelniku Mašiću, sa kojim smo prethodne 4 godine radili, što je danas ovdje sa nama i što nas je na ovakav način opisao kako nas on doživljava i predstavio i dao snažnu podršku. Na taj način ojačao još više u našu čvrstu vjeru da samo zajedničkim radom koji je u prethodne 4 godine dao velike rezultate, možemo ponoviti te rezultate i uvećati u naredne 4 godine sa Mašićem na čelu. Hvala vam prijatelju Rodici Mlađeviću, hvala vam predsjedniku druge naše koalicijne partije ovdje u Požegi, Republike Srpskoj, što je danas sa nama u ime DNS-a, naše partnerske stranke. Mi imamo jednu čvrstu koaliciju koja već u kontinuitetu više od 10 godina odgovara građanima za upravljanje najvažnijih poslovima vođenja Republike Srpske i radimo to uspješno, a dokaz takve saradnje je i opština Foča, koja je to pokazala i ovdje potvrdila i sve ono što smo zajedno kao koalicija na nivou Republike ostvarili u prethodnom periodu.